Bošnjaci su pokazali, su stručnjaci u cijepanju. PSDA, CSDA, ESDA. Dokle? Šta nam znači sveta knjiga koja kaže čvrsto se držite užeta? Kome je to ona objavljena? Nama ili drugima? Prevarit ćemo se. Kajat ćemo se zbog ovoga. Ne da je vuk u potoku, nego vukovi čopori su u potoku. Žele da ovu šačicu ljudi raskomadaju po osnovu slova E, F, G i dokad više. Kada ćemo sjeti za isti stol? Kada se u kući imamo konflikt, zatvori vrata, zaključaj, pa iznesi stvar i da riješimo. Nema izaći iz kuće dok se ne riješi. Predsjednik je govorio, ako kuća prokišnjava, crijep se mijenja, crijep! Ne ruše se zidovi.